Zastupnica u Europskom parlamentu i članica Odbora za sigurnost i obranu Željana Zovko u četvrtak, 22. januara, učestvovala je na plenarnoj raspravi Europskog parlamenta o izvještaju Dronovi i novi sustavi ratovanja. Potreba Europske unije za prilagodbom kako bi bila spremna za današnje sigurnosne izazove. U svom govoru Željana Zovko se osvrnula na iskustvo iz 1995. godine, kao da armija Republike Bosne i Hercegovine u to vrijeme nije ni postojala, istaknuvši kako je Hrvatska, uz podršku dronova koje su osigurali američki partneri, pripremila operaciju Oluja te na kraju oslobodila okupirana područja i time doprinijela okončanju rata u Bosni i Hercegovini. Naglasila je da taj primjer potvrđuje dugogodišnju važnost transatlantskog partnerstva i saradnje sa Sjedinjenim Američkim Državama u jačanju europske sigurnosti, prenosi EPP. Zovko je istaknula kako aktualni sigurnosni kontekst obilježen ratom u Ukrajini i rastućim prijetnjama na vanjskim granicama Europske unije zahtijeva snažan i koordiniran odgovor Europske unije u području obrane od dronova, osobito kada je riječ o zaštiti granica i kritične infrastrukture. U tom je kontekstu naglasila da zemlje Zapadnog Balkana kao dio neposrednog susjedstva Europske unije imaju važnu ulogu u jačanju europskog sigurnosnog prostora, te da je njihovo uključivanje u strateške projekte, poput Drone Walla, ključno za učinkovit nadzor zračnog prostora, zaštitu vanjskih granica i jačanje ukupne sigurnosti Europe. Na plenarnom zasjedanju Europskog parlamenta usvojen je isti izvještaj, u koje su uključeni amandmani zastupnice Zovko. Izvještaj naglašava potrebu da Europska unija ubrza prilagodbu svojih odbrambenih kapaciteta novim oblicima ratovanja, te ojača saradnju među državama, članicama i partnerima. Zovko je u ovo izvještaju uvrstila nekoliko amandmana, uključujući onaj kojim se poziva Europsku komisiju da u projekt Drone Wall uključi voljne zemlje Zapadnog Balkana, uz produbljivanje saradnje u području sigurnosti i odbrane, uključujući izgradnju kapaciteta te zaštitu vanjskih granica i kritične infrastrukture.